Carnet je prošlu školsku godinu odradio jedan veliki projekt Tesla u školi. Kakav je bio tijek projekta, implementacija, recite nam malo više o tome. Carnet je prije nekoliko godina u saradnji sa Ministarstvom znanosti, obrazovanja i športa pokrenuo izradu portala za udaljeno učenje, nacionalni portal za udaljeno učenje Nikola Tesla, na kojem se danas nalaze sadržaji za srednju školu iz predmeta matematika, fizika, biologija, kemija i engleski jezik. I iz svakog pojedinog predmeta to obuhvaća otprilike 90% gradiva koji se uči iz tih predmeta u gimnazijama, srednjim školama. I znači sadržaji su tu, tehnologija je tu, dostupnost je tu. Mi smo također napravili autorizacijski sustav koji omogućava da onaj koji ima pravo, učenik i nastavnik, pristupa tim sadržajima, pristupa tom sadržaju. I što se tiče tehnologije, tehnologija je tu svoje napravila, odradila, to postoji i funkcionira kako treba. Sljedeća stvar koju smo mi željeli napraviti je potaknuti nastavnike i učenike na korištenje, na ispravno korištenje tih materijala i s tom idejom smo pokrenuli projekt Tesla u školi, kojeg smo provodili od prosinca 2008. do srpnja 2009. godine, gdje smo uključili 15 srednjih škola, 48 nastavnika iz navedena 4 predmeta, jer tada engleski još nije bio dostupan je sad od prije neki dan, i gdje smo željeli pokazati nastavnicima i učenicima kako se koriste, motivirati ih na korištenje tih materijala, pokazati im kako se mogu koristiti materijale. Isto tako su nas zanimale reakcije učenika i nastavnika prilikom korištenja tih materijala, šta će oni reći. Za učenike nismo imali prevelikih sumnji da li će oni to prihvatiti ili ne. Naravno, dogodilo se onako kao što smo mislili, da su učenici većinom jako dobro to primili i više od 3/4 učenika je reklo da je korištenje takvih sadržaja, elektronskih sadržaja, digitalnih sadržaja u nastavi, da je to njima zanimljivo, da im olakšava primanje gradiva, da imaju mogućnost ponavljanja ako im nešto nije jasno, da im je to puno prihvatljivije i zanimljivije, kako u školi, tako i kod kuće. Za nastavnike nas je bilo više strah kako će oni prihvatiti, budući da je to nešto novo u nastavi. Možete zamisliti sami, ako više desetaka godina ili više godina držite nastavu na jedan klasičan način, kako je onda sad kad vam dođe sad ekipa, horuk, ajmo mi sad promijeniti vas na glavačke, nije to dobro što vi radite, nego sad ću ja vama pokazati. Naravno da nismo išli takvim pristupom, nego smo išli pristupom, postoje materijali koji mogu olakšati nastavu, mogu vam olakšati proces predaje znanja, i sa takvim pristupom smo također jako dobre rezultate postavili kod nastavnika, gdje je također većina nastavnika rekla da je korištenje takvih digitalnih nastavnih materijala da im je učinilo predavanje zanimljivijim, da su učenici aktivnije sudjelovali u nastavi, da je predaja znanja učenicima na ovaj način puno veća, puno jednostavnija, puno prihvatljivija učenicima, da im omogućava izvođenje pokusa, da im mogu pokusa nekih koji inače ne mogu održavati u razredu, naprosto od fizičkih barijera, da im je omogućeno ponavljanje koliko god puta treba da bi nekim učenicima objasnili nešto što im možda nije bilo jasno na klasičnim putem, i da je moguće na nastavi pokazati kako neki primjer iz teorije, kako on manifestira se, otkud je on potekao, iz kojeg nekakvog životnog događanja, kako god to nazvati. Tako da završni rezultati su nas ohrabrili da moramo nastaviti sa takvom načinom edukacije nastavnika i u suradnji sa Agencijom za odgoj i obrazovanje da se pokrene jedna širi projekt edukacije nastavnika barem iz ovih 5 navedenih predmeta na implementaciju digitalnih nastavnih materijala u razredu, u nastavi. Ovdje na savjetovanju Carnet ima niz radionica o upotrebi interaktivne ploče. Možete nam nešto o tome reći? Može. Naravno, projekt opremanja škola interaktivnim pločama je projekt ministarstva. Mi smo se uključili sa 2 aspekta u korištenje pametnih ploča u nastavi. Jedno je helpdesk naš koji pomaže nastavnicima prilikom otklanjanja nekakvih tehničkih poteškoća u korištenju pametne ploče, a drugi aspekt je bio kako pametne ploče pedagoški, metodički uklopiti u samu nastavu. Tu smo u projektu Tesla u školi također stekli dosta određenog iskustva koje nama onda olakšava
olakšava shvaćanje gdje su potencijalni problemi prilikom korištenja takvih pametnih ploča u nastavi. Daleko smo još od situacije da su sve škole i svi razredi opremljeni sa pametnim pločama, ali neminovno je da će doći dan kada će sve škole imati dovoljan broj pametnih ploča u kabinetima predmeta gdje postoje sadržaji koji bi se trebali izvoditi na pametnim pločama. Jedno je helpdesk na pomoći njima s tehničke strane kako to koristiti, a s druge strane je to metodički, pedagoški kako uklopiti pametnu ploču u nastavu da bi bili spremni jednog dana kad bude ta infrastruktura postavljena po školama da se ona bude koristila na pravi način, a ne da tada razmišljamo kako nastavnike educirati. Mislim da tu Agencija za odgoj i obrazovanje mora napraviti jedan značajan pomak, iskorak u tome dijelu korištenja ICT-a u nastavi. Naravno, ne nastavi informatike, nego nastavi ostalih predmeta.